Gradonačelnikov tjedan. Gradonačelnik Ivanić Grada Javor Bojan Leš izvješćuje o zaključcima svoga kolegija i poslovima odrađenim u proteklih tjedan dana u emisiji Gradonačelnikov tjedan petkom u 11 sati. Dobar dan želim svima, pozdravljam sve slušateljice i slušatelje Radio Ivanić Grada. Iza nas je još jedan radni tjedan u kojem mogu reći da je dosta toga odrađeno. U ovom tjednu su objavljeni natječaji za radove na gradskim projektima, na nastavku gradskih projekata. Tako je objavljen natječaj za drugu fazu izgradnje šetnice od mosta na Zelenjaku do mosta ovdje kod gradske uprave. Također je objavljen natječaj za izgradnju skate parka na lokaciji igrališta, školskog sportskog igrališta u centru grada. Objavljen je natječaj za parkiralište preko puta dvorane na Žiravincu, čime bi se odteretio taj prostor prilikom događanja sportskih priredbi. Problem je parkirališnih mjesta. Također je zaključen natječaj vezan za most i uređenje mosta Kralja Tomislava, te za daljnji nastavak uređenja i završetak radova na planinarskom domu. Evo, mogu reći da što se tiče uprave, zahvaljujem se i svim djelatnicima grada, svim svojim zaposlenicima, što uspijevaju se držati zadanih rokova i što sve što smo se zacrtali uspijevamo u zadanom roku i odraditi. Također je bilo i nekoliko, rekao bih, javnih događaja. Održana je skupština DVD-a u Jalševcu, također je održana skupština ženskog rukometnog kluba Ivanić Grad. Evo, drago mi je da mogu reći da su na toj gosti bili na skupštini ženskog rukometnog kluba i članovi obitelji Kostelić, i Marica i Ante. Također smo se malo podružili. Sljedeće odrađena je od značajnih stvari skupština Radio Ivanića, na kojoj su dogovoreni načini na koji će se u ovo, rekao bih, pomalo već i predizborno vrijeme Radio Ivanić ponašati, biti dostupan svima, svim strankama na jednak način, da ne bi bilo nekakvih priča o protekcionizmu, pojedinih političkih opcija. Osim toga, vrlo je važan i bio sastanak sa poduzetnicima koji su kupili parcele i spremaju se na gradnju svojih pogona u poduzetničkoj zoni UPU 6 u Ivanić Gradu. Razmatrali su se problemi koji eventualno postoje. Tu smo, kao grad, naravno, se stavili u funkciju poduzetnika da pomognemo u rješavanju nekakvih prepreka koje su se pojavljivale. U tom smislu, grad će ustupiti zakupljenu količinu električne energije koju on posjeduje gospodinu Tomiću, koji sada kreće sa radom, kako bi mogao odmah krenuti, a dok HEP izgradi potrebnu transformatorsku stanicu, koristit će se temeljem ugovora zakupljena količina energije koju je zakupio grad. U međuvremenu će se do kraja godine izgraditi nova stanica koja će osigurati dovoljnu količinu električne energije i za sve druge investitore u našoj zoni. S obzirom da je vremenski uvjeti to sad dozvoljavaju, nastavljeni su radovi na sportskom parku Zelenjak, ide završno brušenje na šetnici, te na samom sportskom parku nastavljaju se radovi na tribinama i svlačionicama. Očekujemo da će do 1. travnja biti završeno potpuno sportski park Zelenjak što se tiče nogometnih terena, također i šetnice, a najavljujem da idući tjedan će izaći natječaj za uređenje team building parka na otvoreno, za uređenje igrališta za pse, za uređenje dječjeg parka, centralne staze Zelenjaka, kao i, rekao bih, novog parka koji će imati i pomalo karakter botaničkog vrta. Također na Zelenjaku kreću radovi, spremaju se radovi na proljeće koji će u potpunosti obuhvatiti uređenje toga prostora u jednu sportsko-rekreativno-turističku, rekao bih, cjelinu.
Također je bila i predstavljanje knjige, odnosno slikovnice, tetice, znači naše u vrtiću, odgajateljice Ružice Leš, koje isto smo prisustvovali. Bio je lijep program i zahvaljujem se svojoj djeci i roditeljima na programu koji su priredili u tu svrhu. Ispred nas je još ovaj vikend i udruga Treća dob, slavi Valentinovo danas i zamjenik gradonačelnika i ja ćemo biti prisutni na toj fešti naših umirovljenika. Također ispred nas je karate kup u subotu, tako da su bogata zbivanja i događanja u ovom tjednu. Evo, to bi bilo to ukratko što je bilo važno za ovaj tjedan. Ispred nas je novi radni tjedan, te ćemo opet idući petak, naše slušatelje obavijestiti o radu i gradonačelnika i gradske uprave. Zahvaljujem se svima i do slušanja za 7 dana. Gradonačelnikov tjedan.